ginekolozi ne daju svim ženama hormonsko nadomjesno liječenje. Zbog toga što se boje recimo karcinoma dojke, karcinoma maternice, jer ti hormoni možda mogu, pogotovo pojedinih žena, povećati rizik da nastane jedan od tih karcinoma ili da se bar ubrzava rast tih karcinoma ako bi on svakako nastao. S druge strane, cijeli niz problema kao što su osteopenija, znači manjak koštane mase i cijeli niz drugih, znači seksualnih funkcija i tako dalje, metaboličkih poremećaja bi mogao biti popravljen možda u određenih žena sa tim hormonskim nadomjesnim liječenjem. I sad tu treba vagati između potencijalnog rizika i eventualne koristi. Ali to je ono što je zapravo odluka u domeni ginekologa u dogovoru sa svakom pojedinom ženom, jer se tu zapravo uzima u obzir onda potreba svake pojedine žene. Znači kakve ona simptome ima, ako ona ima izraženije simptome, ako ima nešto od ovih komorbiditeta koji su povezani sa menopauzom, tu se onda možda lakše odlučuje za davanje hormonskog nadomjesnog liječenja u odnosu na ženu recimo koja nema takvih problema, pa se tu možda nema potrebe odlučiti za takvu vrstu terapije. Isto tako ono što je zdravstveni djelatnik još prije više desetljeća uplašilo po pitanju hormonskog nadomjesnog liječenja, a to je povećana incidencija uređenih karcinoma, je sada značajno smanjena sa nižim dozama i drugačijim profilima modernog hormonskog nadomjesnog liječenja. Znači tu isto postoji uređeni napredak, znači snizile su se doze, kombinacije pojedinih hormona su drugčije i to sve skupa sada značajno manje doprinosi uređenom razvoju karcinoma, to znači taj rizik je zapravo vrlo mali i u stvari je to nešto što sad terapija koju imaju ginekolozi na raspolaganju kako bi mogli pomoći ženama, ali treba individualno odvagnuti znači korist i rizike u svake pojedine individue kako bi se onda donijela odluka treba li ta osoba i hoće li imati koristi od takvog liječenja ili ne. Da, dakle s jedne strane vjerovatnoća da će se desiti pojava nekog oboljenja ili njegovo brže progresiranje, a s druge strane svi ti pozitivni efekti u smislu održavanja koštane strukture, mišićne mase, hormonalnog balansa i svega što oni donose metabolički učinak